Svake dvije godine u Osijek se slije rijeka stručnjaka s područja urologije i srodnih medicinskih grana. Naravno, radi se o Osječkim urološkim danima, trodnevnom znanstvenom simpoziju, čije je 15. izdanje sinoć svečano otvoreno. Važno je za napomenuti kako se u sklopu ovih jubilarnih uroloških dana održava i 7. sekcija medicinskih sestara i tehničara urologije. Posebnost ovih uroloških dana je što imamo mogućnost, odnosno uspjeli smo dobiti 2 robota na sam kongres, što je veliki uspjeh. Zapravo prvi puta u Hrvatskoj na nekom simpoziju imamo 2 robota na kojima će naši liječnici moći, koji će raditi uz stručnu pomoć i tehničku pomoć. Što se tiče naše urologije, mi u KBC-u imamo svima ozbiljne planove. Evo, baš ovih dana se dovršava natječaj za nabavu novog endoskopskog stupa koji je prilagođen urološkim operacijama, vrijedno se neke 120.000 eura. Sad su na prezentaciji, imamo ovdje na prezentaciji 2 robota, operacijska robota. U sljedećem razdoblju ćemo i to pokušati nabaviti u našoj bolnici. Vrlo su bitne za urologiju jer je urologija uz kirurgiju glavni konzument te tehnologije. Što će zasigurno uvelike pomoći da osječki urolozi budu prepoznati kao vrhunski stručnjaci u hrvatskoj regiji, iako to već i jesu. Jer upravo urologija naše KBC-a referentni je centar Ministarstva zdravlja za urolitijazu. Pred urologijom su još 2 važna zadatka, to je prerastanje u status klinike, što na fundamentalnoj razini opisuje poboljšanje razine kvalitete rada. I s druge strane imamo zadaću mi zajedno sa fakultetom da se oni izdvoje kao zasebna katedra, što su nekad i bili. Nadamo se da će se opet vratiti na taj put. Sad gledamo da na fakultetu proizvedemo potreban broj kadrova za katedru, da bi katedra ponovo mogla postati samostalna i odvojiti se od katedre za kirurgiju. Urološki dani su jubilarni, 15. tradicionalni znanstveno-stručni skup koji dolaze eminentni stručnjaci urolozi iz Hrvatske, ali i iz zemalja. Danas su tu iz Njemačke, iz Slovenije, Bosne i Hercegovine i Srbije. I nadam se da ćemo čuti nove stručne i znanstvene spoznaje koje će koristiti u urološkoj praksi. Što je i glavni cilj uroloških dana koje uvijek podržavaju grad Osijek kao i Osječko-baranjska županija. Ovaj prefiks osječki nam puno znači, budući da su osječki urolozi i začetnici, inicijatori ovog skupa koji se evo već 15 godina održava ovdje u Osijeku i koji okuplja sad već i veliki broj znanstvenika i stručnjaka i urologa, ali i drugih medicinskih struka u našem gradu. To je prilika da se izmijene određena iskustva, steknu nova znanja, ali isto tako daju određene poruke za zdravlje naših sugrađana i svih onih koji žive u našoj domovini. Danas je lijepo biti u Osijeku na urološkim danima na velikoj konferenciji koja je postala tradicija, ali na neki način okuplja i stručnjake iz ovog područja koje su napravili značajne pomake i u gradu Osijeku, ali isto tako i u čitavom znanstvenom smislu, s obzirom da vidimo da kako tehnologija napreduje, da je sve veći broj operacija moguće napraviti i putem robota, tako da ovo za mene kao laika jedna stvarno vrhunska tehnologija i uvjeren sam da će ona dobro koristiti i u našim bolnicama, ali isto tako i za mnoge znanstvene radove i u znanstvenom doprinosu. Želim im puno uspjeha u radu.